Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan posebni prilog emisije Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Ja sam Maja Curović, nalazimo se u Z centru ovdje u Zagrebu, došli smo u KIK, a danas za vas imam posebnog gosta, jednog prekrasnog mistera Hrvatske, Dominika Tvoreka. Dobar dan, lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Jesi li ikad bio u Celebrity Makeover? Bio sam, snimao sam Celebrity Makeover i bilo je stvarno jedno lijepo iskustvo i drago mi što ste me pozvali ponovno da budem vaš gost. Eto, danas idemo u KIK pa da vidimo što ćeš izabrati. Može. Idemo. Dominik, wow, kao na modnoj pisti, bravo. Dakle, našao si prsluk, naočale, izgledaš ko milijon dolara. Hvala ti, baš sam zadovoljan svojim odabirom u KIK-u i mislim da bi ovo inače u slobodno svoje vrijeme stvarno i nosio. Odlično. Rekao si mi da si vidio gumene bombone koje jako voliš. Tako ima je. Ih ovdje u KIK-u. Da, idemo ih naći. Te dvoje ćemo uzeti kao neki favorit. Uskoro dolazi proljeće i Uskrs. Kako ti slaviš Uskrs? Što se događa u kući? Uh-huh. Da li ukrašava jajca? Uskrs kao najveći hrvatski blagdan, naravno da slavimo obiteljski. Uvijek je tu, uvijek stavljamo obitelj na prvo mjesto. I naravno da je kuća uvijek sređena, uređena, slično kao i za Božić, naravno. Pogledaj kako će ti pomoći da urediš kuću sa stvarima iz KIK-a. Stvari u KIK-u su stvarno prekrasne za uređenje. Stvarno imaju predobar izbor ukrasa za kuću, pogotovo za Uskrs, a nevezano i za sve blagdane generalno. Stvarno stvari u KIK-u su baš onako kvalitetne i lijepe za prikazati u stanu. I za obući i za urediti kuću. Tako je, za sve. KIK je za sve. Dragi gledatelji, bio je ovo kratki prilog iz KIK-a ovdje u Z centru u Zagrebu sa posebnim gostom Dominikom Tvorekom. Hvala vam još jedan put na poziv i baš mi je bilo lijepo s vama danas. Dominik, koje godine si postao mister Hrvatske? Aktualni mister turizma sam od 2021. godine. Tad sam ostvario stvarno jedan svoj mali dječji san i prvi put stao na modnu pistu. A uz mistera turizma sam također i The Best Model Zagreba za 2022. godinu. Da li ti te titule pomažu u tvom profesionalnom životu? Naravno da pomažu. To je zapravo bila jedna, ajmo tako nazvati, odskočna daska koja mi je definitivno bila dio koji je usmjerio moju karijeru. Ja se naravno bavim po struci sam medicinski tehničar. Sad sam završio i fakultet i naravno još želim napredovati svoje znanje i upisati postdiplomski. Dakle, planovi za budućnost su ti moda i zdravstvo. Tako je, da. Uvijek kažem da su medicina i moda moje zapravo dvije najveće ljubavi kojima se stvarno volim baviti u svim segmentima. Kad smo već kod ljubavi, ovako zgodni dečko, sigurno će naše gledateljice htjet znat jesi li zauzet? Pa ovaj puta bi iskoristio odgovor da se o sreći šuti pa prepuštam svim gledateljicama da o tome odluče. To je pomalo, naravno, zagonetan odgovor, ali mislim da će me sve gledateljice razumjeti. Dragi gledatelji, dobrodošli u posebnu emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote posvećene Festivalu estetike, koji će se održati u hotelu Dubrovnik 18. i 19. veljače ove godine. S nama je i direktorica festivala Draženka Pleško. Dobar dan, Draženka. Dobar dan. Draženka, koji je cilj festivala? Cilj festivala je svake godine približiti pojedincima i profesionalcima estetsku industriju. Ove godine smo htjeli napraviti lagani odmak, pa se nismo toliko zadržali samo na estetici i na vanjskom izgledu, nego smo to složili i na to da ljepota potječe i iz zdravlja, jer naravno prvo moramo biti i zdravi da bi bili lijepi, a i od ljubavi moramo biti sretni, radosni, da bi zračili i bili lijepi. Festival će se održati u tri dvorane hotela Dubrovnik. Da, u pripremi su tri dvorane hotela Dubrovnik. U jednoj će biti izlagači, distributeri kozmetike, u drugoj će biti radionice, a u trećoj pripremamo dva posebna eventa. Tko se od izlagača očekuje? Od izlagača imamo profesionalce u estetskoj i beauty industriji,
očekujemo i neke iz make-up svijeta, permanentni make-up. Prijave su stigle iz nekih inozemnih izlagača, tako da će biti oko 30 izlagača u jednoj dvorani. To je izuzetno velik broj s obzirom na prostor koji je. Na festivalu će biti i dva eventa. Prvi se zove Ljepota, zaboravljena znanja i neslučajne mogućnosti, je li tako? Da, napravili smo upravo tim eventom jedan zanimljivi odmak i tim smo eventom željeli približiti i tu ljubav, radost i ostalo što daju međuljudski odnosi i općenito ljubav moramo širiti i jedan prema drugome i općenito na međuljudski odnosi moraju biti bolji. Na event sam imala čast pozvati poznatu blogericu i autoricu poznatih knjiga Put boginje, gospođu Danijelu Uzelac, koja će doći na event i evo i uveličati ga svojom prisutnošću. Event će se održati u tom dijelu što sam rekla za radionice. Prvi dio eventa je ljepotarnica, a to je da će nam prvo gospođa Uzelac ispričati o tome kako zračiti ljepotom, kako nam ljubav utječe na radost i na ljepotu, kako taj muškarac zapravo može utjecati na našu ljepotu. Jedno vrlo, vrlo zanimljivo predavanje. A na drugom dijelu će prisutne dame, možda se i gospoda odluče da pače, imati čast napraviti jednu radionicu u kojoj će se raditi onako jedan facelift, ali to nek ostane iznenađenje za one što, koji će doći. Još imamo jedno iznenađenje za prisutne, a to je da jedan izlagač poklanja jedan tretman beauty samo za one koje su se prijavile na event. Kad smo kod prijave eventa, tko se sve može prijaviti? Da li se ulaznice kupuju? Reci nam nešto malo o tome. Ulaznice za event su dostupne na web stranici Abeceda Ljepote. Kupuju se ulaznice za event. Dio je rasprodan. Svi oni koji žele saznati o dobrim, kvalitetnim međuljudskim odnosima, o tome kako voljeti sebe i druge, dapače, pozvani su na event. Na web stranici Abeceda Ljepote je sve objašnjeno i o eventu, o tim dijelovima što sam rekla. Posebno je objašnjen i taj dio radionice u kom će se raditi facelift. Na festivalu estetike očekuje se i drugi event koji se zove Žena zvijezda poduzetnica. Reci nam nešto više o tome. Cilj je bio pozvati poznate poduzetnice i da kažu nešto o svom uspjehu, a i naravno to povezati sa zvijezdama koje su već bile u našoj emisiji, a koje su iz javnog života otišle u poduzetničke vode. Draženka, možeš li nam otkriti imena nekih od tih poznatih zvijezda poduzetnica? Veliko mi je zadovoljstvo otkriti kao prvo jednu poznatu damu, Zdenku Kovačiček, koja je potvrdila svoj dolazak. Ostale poduzetnice, zapravo poznate zvijezde hrvatske estrade, neki još ostanu malo u tajnosti. Ali jako mi je drago da će biti naša Ivančica Pahor, koja je bila u našoj božićnoj emisiji. Gledali smo u našim emisijama i vodili zvijezde u tvornicu madraca. Gospođa Bernarda Cecelja je vlasnica tvornice madraca, potvrdila je svoj dolazak i druge zvijezde koje ćemo gledati i sa zadovoljstvom slušati o njihovim uspjesima. Da li se za event Žena zvijezda poduzetnica također kupuju ulaznice? Da, za taj event se isto kupuju ulaznice, opet su dostupne na web stranici. To je zamišljeno da zapravo bude jedno cjelodnevno druženje sa zvijezdama, slikanje sa zvijezdama. Na festivalu estetike moći ćemo upoznati i estetske kirurge i dobiti savjete od njih, zar ne? Da, točno. Odlučili smo napraviti jedan event za posjetitelje i za estetsku industriju, za doktore iz estetske industrije koji se bave ljepotom. Poznato je već da estetska industrija i estetska kirurgija napreduje iz dana u dan. Sve više dama i muškaraca naravno traži estetske zahvate. Možda nisu dovoljno približeni. Puno mojih prijatelja ne zna kud da ide na tretmane ili ima nekako strahopoštovanje doći estetskom kirurgu i pitati ga o nečemu ili misli da to možda nije za njega ili nešto takvo. Pa sam odlučila napraviti jedno druženje sa više estetskih kirurga da se
odlučimo koji je najbolji za tebe, koji je opće rezultat tog tretmana kojeg osoba želi, koje su posljedice tretmana i da se porazgovara ovako u nekakvom ambijentu koji nije baš poliklinika, koji nije tako strogo koncipiran u nekakvoj ovako ležernoj atmosferi. Posebnu pažnju na festivalu zauzimaju i vrlo ekskluzivna predavanja doktorice Marije Škornjak, koja je ujedno i zlatni sponzor ovog festivala. Da, tako je. Tvrtka Medline na čelu sa doktoricom Marijom Škornjak je i ove godine zlatni sponzor festivala. Ja zahvaljujem ovom prilikom i tvrtki Medline u cijelosti i cijelom timu i naročito doktorici Škornjak da već godinama prepoznaje priliku i vrijednost samog festivala estetike ABC-da ljepote. Tim doktorice Škornjak uvijek pripremi vrlo aktualne predavanja i teme iz estetske industrije. Ove godine to rade isto, a teme će biti dvije. Jedna radionica o kolagenitima, a druga o biorevitalizaciji. To su teme koje izuzetno zanimaju i estetsku industriju i kozmetičare posebno, tako da očekujem zaista veliki interes za njezina predavanja. Dragi gledatelji, čuli ste sve informacije o Festivalu estetike koji će se održati 18. i 19. veljače u hotelu Dubrovnik ovdje u Zagrebu. Svakako se prijavite, nabavite svoje karte na vrijeme. I to je sve za sada od nas u specijalnom izdanju Celebrity Makeover za Festival estetike. Sponzor 7. festivala estetike ABC-da ljepote, tvrtka Medline, za profesionalce priprema predavanja o najnovijim trendovima u estetici. Unaprijedite svoje poslovanje. Posjetite Festival estetike 18. i 19. 2. u Zagrebu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u posebne minute emisije koje su posvećene pripremama za nadolazeći Festival estetike ABC-da ljepote. Ja sam Draženka, a nalazim se u prostoru za oblikovanje tijela Lina Snela. Sa mnom je danas vlasnica centra, gospođa Helena Fiorović. Dobar dan, Helena. Dobar dan, Draženka. Hvala ti što si me pozvala u emisiju i hvala što si došla. Helena, pa ovdje je prekrasno. Prekrasno miriši, oko mene sami strojevi, uređaj i zamršavljenje. Ja kad sam poželjela, i ulazeći ovdje sam naprosto poželjela mršavjeti i oblikovati svoje tijelo. Reci mi da ja zaista tebi kažem, Helena, ja želim mršaviti. Šta bi ti meni rekla? Pa ja bih ti rekla da svakako dođeš prvo na jedno mjerenje, jedan neobvezujući razgovor. Da vidimo što ti uopće želiš, koji su tvoji ciljevi po pitanju oblikovanja tijela i mršavljenja, kakve su tvoje navike i onda apropo toga ti odredimo koji program bi za tebe bio najidealniji. Ono što je divno ovdje je što zapravo ženama je ovo vrlo ljubazno prema njihovom tijelu i ženstveno. Dolazi se samo 2 puta tjedno i to je dovoljno da mi uz prehranu kojom kontroliramo naše klijentice, zapravo dođemo do odličnih rezultata. Odlično. Ja se veselim isprobati. A reci mi još samo, koje su posebnosti tvog centra? Zašto bi ja došla baš u tvoj centar? Linea Snela ima zapravo nekoliko posebnosti i zato mnoge žene ne idu u neki možda salon ispred kuće, nego dođu ovdje zbog tih posebnosti. To je, dolazi se samo 2 puta tjedno, idealni su uvjeti, znači tu su infracrvene zrake i konstantna temperatura od 37 stupnjeva, što pod aktivnom vježbom zapravo daje ubrzane rezultate. I tako da klijentica unutar 25 minuta može sagoriti između 1200 i 1500 kalorija, što nema naravno nigdje. To je jedna od posebnosti. Druga posebnost je sve se radi u ležećem položaju. Apsolutno se ne možemo ozlijediti, tako da kod nas mogu dolaziti klijentice koje imaju jako puno kila, koje imaju neke operacije, možda autoimune bolesti, zato što je to nažalost nekad jedini izbor u kojem oni moraju vježbati. Znači moraju ojačati mišiće, izlučiti masnoću, a ne mogu sad ići možda u neku teretanu ili trčati zbog svojih kilograma ili zbog svoje dijagnoze. I treća specijalnost Linea Snela je što je zapravo to franšiza i taj koncept je zaštićen u cijelom svijetu. Tako da kad znamo da se radi o termoslimu, zna se da je to Linea Snela. Tako da zaista dođi. Odlično. To zaista nisam niti znala da to tako postoji. Mislila sam da je to sve svud isto.
ali vjerujem da i mnoge klijentice nisu znale da tako postoji nešto. Ti ćeš imati priliku predstaviti se na 7. festivalu estetike ABCD ljepote na posebnom eventu Žena zvijezda poduzetnica. Sigurno ćeš tamo istaknuti svoje prednosti da čuju i druge klijentice oko toga. Hvala ti puno na pozivu. Festival estetike je uvijek odlično posjećen i divan projekt. I hvala ti što mogu zapravo predstaviti drugim ženama koncept Linea Snele, a osvrnut ću se malo i na svoj poduzetnički put, što može biti zanimljivo i bit će neki poklončići i vaučari za gledateljice, tako da puno ti hvala na pozivu. Hvala ti lijepa, veselimo se vidjeti te na eventu. Dragi gledatelji, ovo je bilo ukratko o nadolazećem festivalu, o Linea Sneli i o eventu Žena zvijezda poduzetnica. Pozivamo vas sve 18. i 19.2. na festival estetike. Pozdrav iz Linea Snele. Antonela, dovela sam te ovdje u Veliku Mlaku, u frizerski salon Elita. Kako ti se sviđa? Pa, vidiš po mom izražaju očiju, moga lica, pazi, kad me ovako fino dotjeruju, dovode me praktički sebi. Odlično mi se sviđa. Dakle, u salonu Elvita, osim što možeš dobiti novu frizuru, možeš se i našminkati. Dakle, ako trebaš ići na neki izlaz ili ako imaš ti nastup svoj, samo dođeš ovdje i izađeš spremna za pozornicu. Dakle, to je potpuni ono makeover. Apsolutno sve. Ja ti kažem uvijek kad ja imam svoje nastupe da ja jednostavno potpuno uđem u neku drugu dimenziju. Uđem kao Antonela, a izađem kao nešto skroz drugo. Diva. Tako je, hvala. I zbog toga što si diva u cijelosti, mi smo baš tebe izabrali za festival estetike koji će se održati 18. i 19.2. u hotelu Dubrovnik. Ti ćeš biti na naslovnici, bit ćeš na plakatu, zaštitno lice i evo upravo sa ovim ekstenzijama, ako se ne varam. Dakle, ja sam već na vrijeme krenula sa pripremama. Ovog puta nikako nisam kampanjac, zahvaljujući salonu Elvita. Znači, nikako nisam kampanjac, krenula sam na vrijeme da jako sam počašćena. Mogla bi reći tom titulom zaštitnog lica. Inače, moja životna filozofija jeste što je to ljepota. Ljepota je način na koji se odnosimo prema sebi i prema svijetu oko sebe. I upravo iz tog kuta gledanja, iz te polazne točke, zaista sam počašena i sretna da je vaš odabir pao na mene. Nije moj odabir. Odabir je bio Draženke Pleško, koja ima licencu za Celebrity Makeover, koja je producentica same emisije ABCD ljepote Celebrity Makeover i ujedno direktorica festivala. Pa evo, ja se zahvaljam od sveg srca Draženki što je ona prepoznala tu moju emociju koju, evo, sa velikom radošću, ljepotom želim podijeliti sa svima koji budu pratili festival ABCD ljepote. Od A do Z. Pa onda opet iz početka. Dragi gledatelji, s nama je i urednica emisije Celebrity Makeover by ABCD ljepote i glavna direktorica festivala estetike, gospođa Draženka Pleško. Draženka, kako napreduju pripreme za festival? Dobar dan, kao prvo i tebi i gledateljima.
Pa pripreme teku zanimljivo, svaki dan je nekakva nova promjena. Ono što bi svakako htjela naglasiti i gledateljima malo objasniti, da je organizacija jednog ovakvog eventa stvarno zahtjevan proces, proces koji traje, koji zahtjeva jako puno odluka koje nekad ne bi nikad donio. Ali jednostavno u datom momentu moraš to tako odlučiti i ja sam prošle godine odlučila cijeli event preseliti u jedan drugi hotel u centar grada, u hotel Dubrovnik, gdje ćemo biti i ove godine. To baš, naravno, nisam ja sama u cijeloj organizaciji, ima nas više. To baš nije moj tim dočekao na nekakvo oduševljenje, jer nam je to izazvalo puno komplikacija. Meni je sami bilo ono, ajme meni, šta će sad biti? Možda zaista to neće biti dobra odluka. Međutim, prekrasan prostor, zaista lijepo, luksuzno, ima manje ljudi i sve, ali smo se izdigli na jedan veći nivo, zar ne? Tako je, upravo je to bio cilj, da se povećamo na nekakav drugi nivo, da dobijemo tu ekskluzivnost što smo upravo tom odlukom i postigli. Naši gledatelji koji su nas gledali sad u emisijama koje smo pripremili specijalno s festivala, vidli su da smo zaista bili u prostorima koji su po nekoliko tisuća metara kvadratnih, izlagača jako puno, no naravno moramo biti svjesni da je korona promijenila puno navika i samih izlagača i samih posjetitelja na dolaske na evente. Tako da je nama Hotel Dubrovnik odlična lokacija i odlično nam je to da upravo dobimo ono što si ti rekla, ekskluzivnost. I što sada očekujemo od te ekskluzivnosti? Sad smo dobili ono što smo od uvijek htjeli. Hvala svim hrvatskim izlagačima koji su ponovo prepoznali vrijednost ABCD-e i koji su se ponovo uključili u event. Hvala lijepa. Ali evo, jednu notu neku koju nikad još nismo pripremili. Imamo i predavača koji su se pripremili sa radionicama koje još nikad nisu bile. Tako da je to ta nekakav novi ton, reći ću. I koja je glavna tema ovogodišnjeg festivala? Ono što će svakako napraviti najveći interes i posjetitelja, a i samih sudionika festivala, je tema koja će biti samo u subotu, rezervirana isključivo za poliklinike i za estetske kirurge. Tema je, kao što smo bili prošlu emisiju najavili, upoznaj svog najboljeg prijatelja estetskog kirurga. Zašto si se odlučila baš za tu temu? Tema je baš pogođena iz tog razloga jer svi danas težimo biti ljepši, svi pokušavamo ići na nekakve tretmane, svi moramo, zapravo nas tržište tjera i marketing i mediji nas stalno bombardiraju da čim si ljepši ti ćeš dobiti više nekakve medijske pozornosti nečega. Ali nekad primjećujem da i ne samo ja, nego i ljudi s kojima sam iz estetike svaki dan u kontaktu, da postoji mogućnost da ljudi se onako kao sa strahopoštovanjem dolaze ka estetskom kirurgu. I zbog toga je cijeli tim odlučio da budemo onako, da približimo estetsku industriju svakoj osobi. To bi konkretno na primjeru značilo da ja sad želim korekciju kapaka, ali ne mogu sad, bojim se otići k estetskom kirurgu, ali ovdje ću imati baš priliku raspitati se od prve zašto je to, koje su prednosti, koji su nedostaci, koliko će me to u konačnici koštati i šta ću dobiti s tim, kako ću promijeniti svoj izgled ili nešto. To je zapravo razlog da taj event uopće bude i da onako najbolji prijatelj je ipak neka osoba kojoj se povjeriš, koji ti je drag i sve skupa. Jako dobar odabir teme i još za kraj ponovimo samo gdje i kada će biti festival. Festival će se održati 18. i 19. veljače iduće godine u hotelu Dubrovnik, centar grada. Pozivam sve gledatelje da dođu i da nas posjete. Dotad mogu koristiti web stranicu i gledati naše emisije da budu u svakodnevno informirani oko toga. Hvala Draženka na novim informacijama. U svakoj emisiji napredujem i saznajemo dio više o festivalu. Dragi gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Celebrity Makeover by ABCD Ljepote. Nadam se da smo vam bili zanimljivi. Gledajte nas i sljedeći četvrtak i svakako nas pratite.